približava nam se najvažniji tjedan u godini taj tjedan toliko toliko važan da se zove veliki tjedan započinje u nedjelju koja se zove cvjetnica na što vas podsjeća taj naziv cvjetnica sigurno na cvijeće želio bih vam zato ukratko progovoriti o jednom običaju koje postoji za dan cvjetnice na taj dan mnogi se ljudi, posebice djeca, ujutro umivaju cvijećem. Cvijeće ubiraju u svojem dvorištu ili šumi. To djeca čine sama ili s roditeljima. Zatim to cvijeće stave u lavor ili neku posudu koju napune mlakom vodom, te se time umivaju. Zamislite vi to, umivaju se cvijećem predivno cijeli dan je odmah radosniji i ljepši. Tog se dana čak i u crkvu smije donositi cvijeće ili pak maslinove grančice. Ipak, najvažniji dan velikog tjedna je Uskrs. Uskrs je u nedjelju i to točno tjedan dana nakon cvjetnice. Na Uskrs slavimo Isusovu pobjedu nad smrti i njegov izlazak iz groba to da je Isus uskrsnu, nama daje nadu da ćemo i mi jednog dana uskrsnuti i vidjeti sve naše drage pokojne. To je zaista vrlo utješno i lijepo znati. Zbog toga koliko je uskrs važan, obilježavamo ga na poseban način. Izrađujemo šarene pisanice, pripremamo najukusnije jela, a za doručak serviramo ona koja su prepuna simbolike. To su pisanice, šunka, hren, kruh, mladi luk, kolači. Tu hranu prije doručka nosimo na blagoslov u crku. Sretan uskrs!